Važnost Schengena i povećanje razine sigurnosti iznimno su bitni za sve dijelove Republike Hrvatske. Jučerašnji slučaj proboja granice još jednom je u fokus javnosti doveo pitanje osobne i državne sigurnosti. Mi sad možemo govoriti je li trebalo ili nije trebalo, ali situacija je uvijek takva da ju je teško opisati i najbolje oni ljudi koji su bili tamo mogu reći o tome je li bilo potrebno ili nije bilo potrebno. Međutim, ono što treba svakako reći, dakle, to su situacije koje bi se potencijalno mogli u budućnosti ponavljati s obzirom na pritiske koji idu prema granici Republike Hrvatske. Ti pritisci su veliki i zbog toga je izuzetno važno da Republika Hrvatska pokaže da je sposobna i spremna kontrolirati svoju granicu, odnosno da može djelovati vrlo učinkovito u onom izazovu koji trenutno prijeti Europskoj uniji, a to je veliki broj ilegalnih migranata. S obzirom da su legalne rute zatvorene, to je stvorilo jako puno ilegalnih mreža i nažalost time ćemo se suočavati u budućnosti. Posljednji proboj granice dogodio se iz smjera Bosne i Hercegovine, no službe prate što se događa u susjedstvu. Pa imamo ozbiljnu ideju što se dešava. Velike su razlike sa zadnjim valom, kad je 660 tisuća ljudi prošlo kroz Hrvatsku između 9. mjeseca 2015. i 3. mjeseca 2016. Tada je Hrvatska preuzela brigu o migrantima, to je bilo samo stvar organizacije jer su sve zemlje manje više na toj ruti bile otvorene. Danas je problem potpuno drugačiji, zemlje su zatvorene, mijenjaju se politike. Aktivirali su se ilegalne rute za migracije, aktivirali su se kriminalne skupine. Trenutno se otvara jedna nova ruta kroz Bosnu i Hercegovinu. Mi smatramo da je to ozbiljan problem i to smo vidjeli na kraju krajeva jučer na terenu, jer vidjeli ste kako su naši policajci morali braniti svoje živote. Nažalost su posljedice bile strašne. A oni koji bi trebali čuvati Schengen i sigurnost su djelatnici policijskih uprava. Ja moram ovdje ponovno reći da Republika Hrvatska, Ministarstvo unutarnjih poslova i Hrvatska policija stalno jača svoje kapacitete u borbi protiv svih oblika prekograničnog kriminaliteta, krijumčarenja, posebno ljudi, da ćemo to nastaviti i dalje. Izražavam punu potporu svim policijskim službenicama i službenicima koji rade taj zahtjevan posao. No odnos prema susjednim zemljama uvođenjem Schengena ne bi se trebao mijenjati. To bi bio dobitak, ja bih rekao, za sve zemlje. Mi ispunjavamo aktivno sve preostale preporuke, očekujemo da ćemo završiti ispunjenje svih tehničkih uvjeta do kraja ove godine i kao što i sada imate situacije, ona se ne bi na granicama sa susjednim zemljama, ona se ne bi puno promijenila, jer već i sada mi radimo na našim granicama kao da smo u Schengenu. Sa Schengenom ili bez, susjede ne možemo virati.